se igrao je Osijek u dva poluvremena. Prvo blijedo i neprepoznatljivo, a onda od 77. minute i gola Šorše, bijelo-plavi su počeli igrati i gotovo došli do preokreta. U konačnici neodlučenih 2:2 bio je najrealniji ishod utakmice. Da je bila bilo koja druga momčad, osim Osijeka, jer sam najavljivao u najavi utakmice da je Osijek po meni ekipa sa najvećim potencijalom u ligi iza Dinama, bez obzira na izostanke, jer dobro znam kako radi Osijekova škola nogometa i kakvi su to igrači. I da nije bilo kohorte koja je reagirala onako kako je reagirala kod 0-2 za nas, nijedna druga ekipa se ne bi vratila. Nakon toga, realno Osijek je mogu dobiti utakmicu i mislim da je ova podjela bodova u konačnici najzaslužnija. Mi smo katastrofalno otvorili utakmicu u prvo poluvrijeme. Nisam mogao vjerovati da možemo tako loše odigrati. U drugom poluvremenu sam napravio dvije izmjene, uspjeli smo se vratiti. Posle 0-2 nije bilo lako, smogli smo snage. Uz malo sreće mogli smo možda ovu utakmicu na kraju pobijediti, ali i Lučko je svojim angažmanom i igrom zaslužilo apsolutno ovaj bod. Marko Babić je postigao izjednačujući gol, no mogao je biti junak utakmice da nije promašio veliku prigodu za vodstvo od 3-2, no istakao je velik doprinos kohorte koja je s podrškom dala snagu momčadi da izbjegne poraz. Ne samo danas, nego nekoliko utakmica kod kuće, normalno da kad nas ne ide i kad stanu na našu stranu, da je to drugačije i da se jednostavno i probudimo u tom trenutku i krenemo, ali mislim da to svima jasno, to nije od danas. Mislim da svi zajedno smo NK Osijek i mi na terenu i stručni stožer i vi i navijači i koliko budemo homogeni i jaki zajedno, toliko ćemo i vrijediti. Mislim da smo na pravom putu. Osijek je unatoč neodlučenom ishodu ostao na 4. mjestu na ljestvici. Sada slijedi prvenstvena stanka zbog nastupa reprezentacije, a onda za 2 tjedna bijelo-plavi su gosti Hajduku na Poljudu u derbiju 11. kola.